Umirovljenika koji primaju mirovinu kao bivši vatrogasci ukupno je 519, prema posljednjim podacima Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Vatrogasne mirovine jedne su od ukupno 19 kategorija povlaštenih mirovina, odnosno onih koje su određene prema posebnim propisima. Mirovina im u prosjeku iznosi 1059 eura. Više je to za 480 eura od ukupnog prosjeka svih umirovljenika. Od lani je prosječna mirovina vatrogasaca narasla za 106 eura. Gledano prema razdoblju od 2020. godine do sada, svake je godine rastao broj korisnika vatrogasne mirovine, ali i iznosi njihovih mjesečnih primanja. Za osobe koje svoj radni vijek provedu riskirajući vlastiti život kako bi spasili druge, to je izuzetno vrijedno. Korisnici ove mirovine su osobe koje pravo na mirovinu ostvaruju prema Zakonu o vatrogastvu, a radni staž im u prosjeku iznosi 44 godine. Vatrogastvom se većinom bave muškarci, pa oni tako čine i većinu korisnika ovih mirovina. Od ukupnog broja umirovljenih vatrogasaca starosnu mirovinu dobiva 503 muških osoba i 3 žene. Obiteljsku mirovinu prima 13 osoba, od kojih je 12 žena i 1 muškarac. Svi oni preuzeli su mirovinu svojih supružnika. Prosječna mirovina muškaraca je nešto iznad prosjeka i iznosi 1062 eura, dok je prosjek ove mirovine žena 946 eura.